Dobar dan i dobrodošli u još jednu dnevnu dozu dobrih vibracija. Kao NLP master, NLP je grana neurolingvističkog programiranja, naučila sam kako komunikacija utječe na naše ponašanje. A kako mi nismo jedinka u društvu, onda svojim ponašanjem utječemo i na tuđa ponašanja. Prekjučer je moja Katarina, učenica mog razreda, 10-godišnjakinja, u nastavi na daljinu, ispričala baš jedan zgodan primjer kojim se danas mogu poslužiti u ovom videu. Ona je rekla ovako: učiteljice, mi možemo izabrati da počnemo brinuti o našoj budućnosti. Možemo misliti da će nas zadesiti neki veći potres. Možemo misliti da će doći još ne znam kakve bolesti. Možemo misliti da ćemo ostati bez posla i slično. I na taj način samo brinuti i loše se osjećati. A učiteljice, kako mi smo u razgovoru sa drugim ljudima, onda mi loše utječemo, znate, i na njih. I oni onda postanu tako loših osjećaja. Ovo je prekrasan primjer kojem nam je Katarina ukazala kako naša vlastita komunikacija utječe na nas i druge. 90% nas u komunikaciji zna koristiti riječi sviju, sve, svatko, nitko, nikada i slične. To su riječi generalizacije. Kada njih koristimo u komunikaciji, na primjer, mene nitko ne razumije, tada ja apsolutno demotiviram sebe i onemogućavam da učinim neku akciju, da pronađem nekoga ko me ipak razumije. Kako to definitivno nije istina i kako je to laž, jer postoji sigurno jedan jedini pojedinac koji me razumije. Znači, moja generalizacija je lažna. Stoga ukazujem i dajem dobar savjet da se pronađemo u svakodnevnoj komunikaciji da izbjegavamo ove generalizacije. Ugodan vam dan želim, do sljedeće dnevne doze dobrih vibracija.